Barbara, kako je biti u svijetu bajki? Zaista čarobno, moramo priznati. Ivanina kuća bajki ime je naravno dobila prema jednoj od najpoznatijih ogulinki, Ivani Brlić-Mažuranić. Osim što se mogu čuti sve njezine priče, njezine bajke, ovdje se može doznati i dosta toga o njezinu životu i to sve naravno na hrvatskom i na engleskom jeziku. Iako cijelom ovom kućom dominiraju likovi i motivi upravo iz njezinih priča, Ivana je kao prava domaćica ugostila i kolege iz cijeloga svijeta, tako da se na jednom mjestu okupljene ovdje sve najpoznatije svjetske banke. Duh nekih davnih vremena oživio je kroz multimediju, kroz interaktivne ekrane osjetljive na dodir i time zaista za mališane stvorio jedan nezaboravan doživljaj i okruženje iz kojeg jednostavno ne žele otići. Evo priče. Osmih maloga Erika govori više od 1000 riječi. Djeca svih dobi muzejom su naprosto oduševljena. Najviše mi se sviđa čarobna zrcala. Zašto? Što ti je rekla? Koje su tvoje moći? Da hodam po žici. Priče. Možemo čitati razne na raznim jezicima, finski, ruski i tako. Vilenjaci volonteri posjetiteljima su uvijek na usluzi. Nije bilo niti jedne negativne reakcije, osim jedne gospođe koja nam je rekla da kuća ima jednu manu, a to je da djeca ne žele ići iz nje. Sve im je lijepo i sve je novo i zaista mislim da tako nešto još nisu vidjeli. Posjetitelji stižu već iz cijele zemlje, a put do ovog bajkovitog mjesta pronalaze i gosti iz inozemstva. Ja sam iz Danske, odakle je Hans Christian Andersen i neobično mi je da sam došao u Ogulin i da tu mogu doznati nešto o njemu. Priznao nam je Ken da se na čas vratio u djetinjstvo, baš kao i mnogi roditelji koji su uživali u muzeju uz svoje mališane. Mislim da će klincima biti genijalno ovdje zaposliti. Trebalo je tako nešto, samo da još bude takvih sadržaja. Zgodno je, dobro je. Projekt poput ovoga sigurno će dati novi zamah turizmu koji se polako, ali sigurno razvija u ovome kraju. Ogulin je dakle dobio jednu novu atrakciju, jedan novi motiv dolaska posjetitelja ovdje. Ivanina kuća bajke razvijat će i nove sadržaje. Očigledno je kako su Ogulin i Ogulinci titulu najbajkovitijeg grada odlučili čvrsto zgrabiti i ne ispuštati iz ruku. Ivanina kuća bajki zapravo je nastavak već pokrenutog i uspješnog projekta Ogulinskog festivala bajki. Za ovo su uspjeli povući i evropski novac, čak 1 milijun eura i nadaju se da bi cijela ova priča zaokružena mogla biti poticaj turizmu cijelog ovog kraja. Iz kuće bajki javila se Barbara Štrbac.